Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro. U mjesecu smo ponosa. Vjerujem kako ste vidjeli sve te zastave okupatorske koje stoje u centru Primjerice Zagreba, koji je prošli vikend imao i dan tog ponosa. Sad ne mislim na okupatorsku zastavu Europske unije, nego ovih šarenih boja koji guraju sad svoju agendu nakon ove prehlada agende, pa nakon klimatskih ubiti koje traju i dalje, dok čekamo novu prehladu. Imamo sada i tu agendu, obzirom da ta agenda nema veze najčešće sa tim ljudima koji se identificiraju s tom agendom, ali nažalost upali su u klopku, kao i mnogi drugi u neke druge klopke, ali Valjda će se jednog dana ljudi probuditi, makar jedan dio i shvatiti kako niti jedna ta neka udruga, zadruga koja promiče jednakosti i slično ne radi u biti za ove kao i Black Lives Matter koji čak velika većina i crnaca u Americi danas misli sve najgore o toj organizaciji koja je financirana od Soroša ne bi vjerovali kao i te šarene boje koje su financirane nerijetko od onog Open Society-a, onog smežuranog Mađara. No, Idemo mi korak dalje, idemo u Washington D.C. Idemo u onu jednu od one tri zvjezdice koje sam već znao spominjat. Dakle, vidite zastavu Washington D.C., a ove tri zvjezdice oni govore da to predstavlja nešto sasvim drugo. Po mom mišljenju to predstavlja London, Vatikan i upravo Washington D.C. kao tri neke krilatice, odnosno tri centra moći koji vode ovaj bolesni sustav kako ga vode. Idemo se prebaciti, pogledat ćemo jednu kratku snimku možda nekih 5-6 sekundi i vraćamo se odmah nazad. I sada evo, iz tog videa možete vidjeti pokraj mene Lockheed Martin. Ja sam prvo mislio da se radi možda o nekom čovjeku koji je moguće bio ugroženi, koji je možda postao ikona tog cijelog pokreta. Oni vole reći pokreta, ja ću reći agende jer moramo nazivati stvari svojim imenom, zar ne? Ali ne, Lockheed Martin nije nikakav čovjek, odnosno je po čovjeku, ali idemo skratiti priču. Logo koji vidite da financira Washington DC Pride dan, odnosno paradu, je jedan od najvećih, ako čak ne i najveći, ugovaratelj za prodaju oružja, odnosno prodavač oružja američkoj vladi. Da, dobro ste čuli, oni koji dakle, opremaju vojsku, a znamo, obzirom da ta firma traje već nekih stotinja godina, odnosno početi su joj od prije sto godina, Znamo već otprilike, pogotovo nakon drugog svjetskog rata, kako su išli ti imperialistički ratovi Amerike i možemo sa gotovo 100% sigurnošću reći kako je uvijek ta firma koja je danas sponsor Prajda i tog jednog dana stajala iza nabavke oružja koje proizvodi uništenje, proizvodi smrt, patnju, tragediju i tako dalje. Iako znamo da prema njihovom narativu najčešće donosi demokraciju, donosi slobodu, ali opet moramo stvari nazivati svojim imenom i onako kakve jesu. I sad, obzirom da znam iz iskustva na Facebooku primjerice kako pojedina ekipa koja će danas promijeniti zastavicu na svom profilu u francusku jer je Facebook tako rekao, pa će sutra dan staviti da se ubo kako bi zaštitio sebe i druge, pa će treći dan staviti ukrajinsku zastavu, pa će četvrti dan staviti tu upravo šarenu zastavu. Zanimljivo je kako i zanimljivo je kako bi u biti reagirali svi oni kada bi pustili informaciju da oni koji sponzoriraju makar konkretno u Washingtonu, tek nebitnom glavnom gradu Sjedinja, Sjedinjenih američkih država, su odgovorni za jako puno krvi koja se prosula, a ne bi vjerovali upravo ovih dana bilježe svoje rekordne zarade. Zbog rata u Ukrajini njima odgovara ova situacija, a očito im i odgovara Pride. Dakle, zanimljivo je da im s jedne strane odgovara uništenje krvi rat, tragedija, a s druge strane nešto što se naziva ponos, ukratko rečeno. Sad ne bi ulazio onaj dio, jel ponos grijeh po Bibliji je, ako se ne varam, evo ispravite me ako sam nešto krivo rekao, neću ulaziti u taj dio, nego tek uspoznaju kako su sponzori tog pokreta, evo, ove neke slike možete vidjeti trenutno iz Zagreba koje su bile na tom, u tom ponosnom danu, ovo je prekrasna scena konkretno, dakle oni stoje iza tog pokreta, iza te agende, jedni od, da kako. Ako slučajno uđete u, vlasniš, u vlasničku strukturu te firme preko Yahoo Finance-a, koji je nekako najbrži put do tih nekih informacija, ne bi vjerovali koja tri igrača se nalaze u vrhu onih koji u biti posjeduju tu firmu. Baš šoker, zar ne? Tako da, tek poruka onima koji se nekako identificiraju sa tim šarenim bojama, znam da će ovaj video teško završiti kod njih i ako završi, vrlo vjerojatno će biti oblačen jer neće htjeti čuti ono što je glavna poruka ovoga, a to je da definitivno ta agenda i ti ljudi koji stoji iza te agende sigurno nisu na strani onih koji se identificiraju, nego su na strani, po mom mišljenju, nečega puno crnjeg, nečega puno u biti tragičnijeg od svih tih veselih boja koje služe kako bi prezentirali jednu šarenu fasadu, jedne u biti jako, jako tamne priče ili u bolje rečeno agende. Hvala vam što ste pratili ovu epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep pozdrav!